Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija, dobro jutro, lijep pozdrav. Evo je, Badnjak je nešto prelijepo, sretan vam Badnjak, Adam i Eva. I ukratko značenje, tko ne zna, znači zašto se spominje Adam i Eva, evo sad ću vam pročitati. Badnjak je dan uoči Božića, 24. prosinca. Adam i Eva simboliziraju prve ljude i početak čovječanstva. Spominjanje Adama i Eve na Badnjak podsjeća na istočni grijeh, ali i na najavu Isusova rođenja, koje u kršćanstvu donosi otkupljenje i novi početak. Toliko, dragi gledatelji, budite pozdravljeni i želim vam naravno puno sreće vama i vašoj obitelji, u vašem toplom domu. Pozdrav!